Poštovani gledatelji, dobar dan. Nastupilo je vrijeme došašća ili adventa. To je razdoblje u kojem crkva obilježava iščekivanje Isusova dolaska na svijet. Evo kako se to vrijeme u godini odražava u jeziku u različitim krajevima Hrvatske. Riječ advent dolazi od latinske riječi adventus, što znači dolazak. U Hrvata pučki nazivi su najčešće upravo taj latinizam, s tim da u sva tri narječja je često advent, a kod štokavaca i kod čakavaca često se u završnu skupinu umeće nt, pa je advenat ili advenat. U nekim pak govorima, također u različitim narječjima, dolazi do zamjene dv-gv, pa se govori agvent, ponegdje u kajkavštini, odnosno u čakavaca i u štokavaca agvenat ili agvent. U ogulinskom pak kraju, recimo u zaselcima nekima Ogulinskoga Zagorja, čak je i promjena gm, pa se onda govori agment. Usporedno s tim latinskim nazivom od davnine se rabe i prevedenice na narodnom jeziku. Danas je najpoznatije došašće, a u prošlosti prišašće. U starijim kajkavskim tekstovima nalazimo i dohajanje, u starijoj kajkavskoj leksikografiji i došestek. Danas je advent prije svega radosno iščekivanje Isusova rođenja, međutim u prošlosti je to bilo vrijeme posta i odricanja. Stoga nije slučajno što karaševski Hrvati u Rumunjskoj rabe za razdoblje adventa ime Zabran, a recimo u Oštarskom kraju, stariji stanovnici Oštarija kraj Ogulina, advent još zovu i zornice, po misama zornicama koje se uvijek događaju u rano jutro adventskih dana. A uz advent se vežu mnoge meteorološke poslovice, poput one iz Gradišća u Austriji. Ako u prvom tjednu adventa mraza ima, dugo će potrajat zima.